U ovom videu ću pokazati zapravo kako bi trebalo riješiti ove zadatke koji su bili namijenjeni za vježbe protekli tjedan. Dakle idemo prvo vidjeti prilagodbu modela podacima. Dakle, kontekst je bio jasan. Ono dakle što u biti mi radimo, mi zapravo proučavamo pravilnosti u pojavnosti niza oboljelih stabala. I onda, kako teče naš eksperiment, mi mjerimo duljine neprekinutih nizova oboljelih stabala na plandažnim nastanima Douglasovih jela. Ok, dakle ono što mi radimo, dakle imamo neki niz jela, ja sad su neke jele, ajmo ovako ću ih nacrtat. I mjerimo sve dok ne naiđemo na prvu koja je bolesna. Dakle, ovdje nam statističko obilježje x poprima vrijednost 5. Recimo, zatim promatramo idući red, imamo ovakvu situaciju, pa nam u ovom slučaju statističko obilježje x poprima vrijednost 3. Ok. Dakle, ovdje imamo tablicu u kojoj su nam spremljene naše informacije o našim mjerenjima. Ovo su zapravo vrijednosti koje je naše statističko obilježje je poprimilo. Dakle, to su 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Dakle, to su te duljine tih nizova. Dok ne naiđemo na prvu oboljelu jelu. Te nakon toga gledamo koliko ima takvih nizova. Ok. I prije svega moramo ove podatke spremiti u matricu tipa 2 puta 6, dakle 2 retka i 6 stupaca. Dakle, možemo to napraviti na ovaj način, ja ću ovo sad samo zakopirat. I nazvat ću taj data, tu matricu ću nazvati data. To malo uredim. 3, 4, 5, 6. Ok. I broj redaka je 2. Dakle, ovako nam izgleda. Još sam nešto zaboravio. Trebamo staviti by row jednako true da nam sprema po recima. I sada je to zapravo ta naša tablica podataka. Ok. Nakon toga trebamo izračunati ukupan broj podataka n. Dakle, interpretacija je zapravo koliko puta smo napravili eksperiment, odnosno zapravo koliko smo nizova gledali. I vidimo zapravo da se radi o tome da moramo pozbrojiti zapravo drugi redak te matrice. Da bismo zaista dobili ukupan broj podataka n. Dakle, n definiramo kao, pozdravimo data drugi redak. I n je 109. Dakle, imamo 109 observacija u našem eksperimentu. Ok. Trebamo sada nacrtati stupčasti diagram relativnih frekvencija statističkog obilježja x. Dakle, duljina neprekinutog niza oboljelih jela. Dakle, trebamo zapravo nacrtati dijagram relativnih frekvencija iz ovih tu podataka. Ok, dakle, naredba za stupčasti dijagram je bar plot. I heights, znači height je, znači što su visine tih stupića, pa to su zapravo drugi redak dakle, te naše matrice koji podijelimo sa n. Zato što gledamo diagram relativnih frekvencija. A možemo dodati i imena tih stupića, to je zapravo samo prvi redak naših prvi redak naše matrice data. I dobijemo ovakvu neku situaciju. Ok, malo će treba vremena. Dakle, to je dijagram relativnih frekvencija. Sad, naravno,
Tu biste mogli još dodati možda i naslov dijagrama ili kako već želite, međutim ovo je sasvim dovoljno. Dakle, ovdje je bitno, dakle, visine su normiran drugi redak, dok je names.arc, dakle nazivi stupića, su prvi redak te naše matrice data. Ok, idemo vidjeti što dalje trebamo. Idemo vidjeti zadatak 1.4. Dakle, pretpostavimo da x modeliramo geometrijskom razdiobom s nekim parametrom p. Zašto smo odabrali baš tu familiju distribucija? Naravno, a sad zašto odaberemo baš tu familiju distribucija? Za odgovoriti na to pitanje važno je razumjeti kontekst problema. Dakle, u ovom slučaju imamo koju situaciju? Pa dakle, mi u nizu observiramo jele sve dok ne naiđemo na prvu koja je bolesna. Dakle, ako interpretiramo pokus, dakle jedinični pokus kao observaciju jele i uspjeh definiramo kao događaj da je jela bolesna, onda zapravo vidimo da ponavljamo taj jedinični pokus sve dok ne naiđemo na prvi uspjeh, a to je u biti sama interpretacija geometrijske razdiobe. Ok. Dakle, kažemo da x ima geometrijsku razdiobu s parametrom p, gdje je p neki broj između 0 i 1, ako vjerojatnost da je x jednako k je 1 minus p na k minus prvu puta p, gdje je k, dakle moguće vrijednosti gdje će, koje x poprima, je u skupu prirodnih brojeva, dakle 1, 2, 3 i tako dalje. Ok, dakle ovo je zapravo jednodimenzionalna familija distribucija, zato što je parametar p, to je neki podskup realnog pravca, dakle d je jednako 1. Ok, međutim, postoji i druga interpretacija geometrijske razdiobe. Ok, dakle, možemo reći da x ima geometrijsku razdiobu s parametrom p, gdje je p element 0 i 1, ako je vjerojatnost da x jednako k jednako 1 minus p na katu puta p, gdje je sad k element 0, 1, 2, 3 i tako dalje. Dakle, u skupu nenegativnih cijelih brojeva. Sad, u prvom slučaju, kad imamo geometrijsku varijablu, koja poprima vrijednosti 1, 2 i tako dalje, tada interpretacija te varijable je redni broj pokusa u kojem se dogodio prvi uspjeh. A druga situacija, kada imamo geometrijsku varijablu čiji suport je u 0, 1, 2, 3 i tako dalje, tada je interpretacija te varijable kao broj neuspjeha do prvog uspjeha. I zapravo te dvije definicije su ekvivalentne. Zašto? Dakle, ako prvo variablu označimo sa x1, a drugu sa x2, tada uočavamo da je x1 ništa drugo nego x2 plus 1. Po distribuciji, naravno. Dakle, prvu variablu možemo dobiti kao drugu tako da dodamo broj 1. Ili, ekvivalentno rečeno, drugu variablu možemo dobiti kao prvu da oduzmemo vrijednost 1. Dakle, time smo se zapravo podsjetili na koji način funkcionira geometrijska slučajna varijabla. Ok, i sad idemo vidjeti što dalje od nas zadatak traži. Dakle, trebamo definirati funkciju koja ima dva ulazna argumenta. Prvi argument je parametar p, te vektor apsolutnih frekvencija f. Neka tako definirana funkcija računa modificiranu funkciju vjerodostojnosti na ovaj tu način. Dakle, ovo je zapravo najobičnija funkcija vjerodostojnosti, gdje smo sa L označili maksimalno observiranu duljinu neprekinutog niza oboljelih stabala. Dakle, L je u biti 6. Dakle, ovo je zapravo funkcija maksimalne vjerodostojnosti. Samo smo mi ovdje dodatno grupirali, dakle, sve observacije sa istom vrijednosti, dakle, one se množe f, ovdje bi trebalo biti k, fk puta se množe, pa onda imamo ovu tu
situaciju. Dakle, idemo implementirati tu funkciju u aru. Okay. Dakle, MLE ću staviti kao function od p.frec. I sad ću definirati dva vektora da bi adekvatno implementirao onaj tamo produkt. Dakle, props ću staviti kao vektor ovih tu vjerojatnosti. A te vjerojatnosti su dgeom od... dakle, prvo ćemo se uzeti da je L je u biti length od frekvencije. I props ćemo uzeti kao dgeom od 1 do L. Gdje je prob jednako P. Dakle, to su one vjerojatnosti. I sada ćemo returnati što? Pa props ćemo dignuti na frekvencije, na one F-ove. I to ćemo sve lijepo izmnožiti sa prod. I to je u biti to. Ok. Dakle, props će imati L elemenata. Frek ima L elemenata. Pa props na frek se događa, dakle, potenciranje po elementima. Props na frek je opet neki vektor koji ima L elemenata. I te sve moramo elemente izmnožiti. Zato stavljamo prod. Međutim, kao što se javila greška na samim našim vježbama, vrlo je važno vidjeti na koji način R po defaultu shvaća geometrijsku slučajnu varijablu. I sad, najjednostavnije da to vidimo je korištenjem helpa i pišem help dgeom. Ok, i ono što ovdje piše, kad moramo na detalje, dakle, R shvaća geometrijsku distribuciju s vjerojatnosti uspjeha P sa ovom tu funkcijom gustoće za x-eve iz 0, 1, 2 i tako dalje. Dakle, na ovoj našoj situaciji R shvaća geometrijsku slučajnu varijablu dakle, na ovaj tu drugi način, kao broj neuspjeha do prvog uspjeha. A nama su podaci zadani na način kao broj, kao redni broj prvog uspjeha. Pa ćemo mi morati transformirati naše podatke na način da ćemo morati naše duljine nizova koje observiramo, to su 1, 2, 3, 4, 5 i 6, dakle duljine oboljelih jela, ćemo morati zapravo transformirati da ćemo od tog niza oduzeti 1, pa ćemo zapravo dobiti broj zdravih jela do prve oboljele jele. Pa ćemo mi našu funkciju MLE malo prilagoditi, pa će nam ona ići od 0 do L minus 1. Ok. I na taj način bi nam MLE trebao funkcionirati. I sad da vidimo, probamo funkciju MLE ili funkcionira. Dakle, recimo MLE od točke do zarez 0.5 i frekvencije su naše data drugi stupac, drugi redak. I dobivamo neku funkciju vjerodostojnosti za p jednako 0.5. Ok, na taj način smo implementirali ovu tu funkciju vjerodostojnosti u R-u. I sad idemo odrediti procjenu parametra p metodom maksimalne vjerodostojnosti koristeći naredbu optimize. Dakle, trebamo pronaći p za koji će se ova funkcija optimizirati, odnosno biti maksimalno moguća. I nazvaćemo tu procjenu sa p kapica. Dakle, moramo koristiti naredbu Optimize. Idemo vidjeti što radi naredba Optimize. Dakle, R ima mogućnost da koriste i Optimize i Optimize, dakle i S ili Z. Sasvim se jedno, obje te funkcije zapravo rade jednu te istu stvar. Dakle, koji su glavni argumenti te funkcije? Pa naravno, argumenti su funkcija koju moramo optimizirati. I nakon toga da vidimo što
su idući argumenti. Dakle, interval, vektor koji zapravo sadrži krajeve intervala gdje optimiziramo. Ili ekvivalentno, umjesto intervala možemo zadati lower i upper, to su zapravo donja točka, to su zapravo te granice dvije tog intervala gdje tražimo minimum, odnosno maksimum. Ono što je ovdje važno je vidjeti ove tri točkice, a to su additional named or unnamed arguments to be passed to f. Dakle, kad imate tri točkice uopćenito u R-u kao neki dodatni argument, su zapravo nekakvi preostali široki spektar ostalih argumenata koje možete postaviti funkciji f, odnosno funkciji optimize, ovisno su o tome kakav je kontekst u tom vašem problemu. Ovdje konkretno mi optimiziramo funkciju MLE, koja ima u biti dva argumenta, ali naš jedan zapravo argument je fiksan, to je ovaj argument frac. On će zapravo biti drugi redak naše matrice data, dok ćemo mi optimizirati po prvoj varijabli p, i to će biti neki broj između 0 i 1. Dakle, naš interval će biti 0 i 1. Odnosno, iz nekih tehničkih razloga mi ćemo se malo odmaknuti od 0 i jedinice, čisto zato što je funkcija MLE degenerična u 0 i jedinici. Ok. Idemo to probati. Dakle, optimize MLE i poslat ćemo da je frac jednako drugi redak naše matrice data. Lower je zapravo 0, ali od koje ćemo se malo pomaknuti, pa ću staviti 0.01. Upper je jedinica od koje ću se malo odmaknuti, pa će biti 0.99. I stavljam obavezno maksimum jednako true. Dakle, po defaultu vidite da je maksimum false. Ali, dakle, to nam zapravo pita želimo li maksimizirati ili minimizirati funkciju. Po defaultu R minimizira, ali mi ovdje želimo u biti maksimizirati, pa stavljamo maksimum jednako true. Ok. I sad vidimo, kad pozovemo tu funkciju, da se maksimum postiže u točki 0.656668 i to je zapravo p kapica, a objektiv je zapravo vrijednost, odnosno ta maksimalna vrijednost koja se postiže u toj točki. Pa ću p kapica dobiti, ili ajde kad koristim već englesku terminologiju, pa ću staviti p hat, dobiti kao optimize, to mi se daje neku listu, i ja ću uzeti maksimum. I ovdje mi se spremio taj moja procjena metodom maksimalne vjerodostojnosti. Dakle, ovo je zapravo dobar način na koji možemo jako dobro pamtiti kako možemo vrlo efikasno implementirati funkciju vjerodostojnosti i maksimizirati ju. Bez obzira o kojoj se distribuciji radi. Naprimjer, da imate neku distribuciju koju prvi puta vidite, jednostavno što biste vi napravili, pa ovaj dgeom biste morali zapravo vi sami implementirati pomoću definiranja svoje funkcije, ali u biti cijeli ovaj kod zapravo prolazi kao i u ovom slučaju. Ok. Idemo crtati stupčasti dijagram geometrijske razdiobe s procjenom p kapica od p. To je sad vrlo jednostavno. Dakle, opet koristimo bar plot. I što su sad visine? Pa visine su sada u biti dgeom od u točkama, na primjer, od 1 do l. A l ovdje baš nismo definirali što je. Ajmo vidjeti l, ćemo samo dodati da je length od data.2, jel ste mogli napisati kao broj stupaca matrice, ali svejedno možemo i na ovaj način. Dakle, height stavim kao dgeom od 1 do l. Ali prob je p-height7. Ok, eventualno mogu dodati names.arg da opet bude prvi stupac naše matrice data.
Ok, i dakle to je sučasti dijagram te naše teoretske distribucije koje smo mi zapravo prilagodili našim podacima. Ok, i za kraj trebamo usporediti dobiveni stupčasti dijagram sa stupčastim dijagramom empirijske razdobe koristeći argument beside. I sad da vidimo kako to funkcionira. Dakle, opet ćemo koristiti bar plot. I sada kad otvorite help za bar plot, vidjet ćete da postoji argument beside koji po defaultu je false. A zapravo što on kaže, kada listamo, dakle beside je a logical value, if false the column of height are portrayed as stacked bars and if true the columns are portrayed as just exposed bars. Ok, dakle, stvar funkcionira na sljedeći način. Dakle, kad imate bar plot, vidjet ćemo što ćemo staviti kao visine. Beside jednako true. I name zar ćemo opet staviti data.1. Ok, ali mi ćemo kao visine poslati matricu koja ima dva retka i šest stupaca, s time da će u prvom retku biti relativne frekvencije naših podataka koje smo observirali, dok će u drugom retku biti teoretske vjerojatnosti koje zapravo fitamo sa našom tom procijenjenom geometrijskom distribucijom s parametrom p kapica. Ok. Možemo staviti kao neka tablica je matrix gdje data je ovako, na primjer c data drugi redak koji podijelimo sa n. Ovdje ćemo staviti. I još ćemo staviti, dakle, ovaj dgeom. Dakle, ovo će nam biti zapravo prvi redak, ovo će nam biti drugi redak. Stavljamo n row je 2 i by row je true. Ajmo samo vidjeti je li naša tablica ono što mi u biti želimo. Dobro, da vidimo nešto tu. Aha, opet ovdje imamo situaciju kao ranije, dakle ovdje nam mora ići od 0 do L minus 1. Dakle, isto gradivo kao ranije. Zbog interpretacije geometrijske varijable, kao slučajne varijable koja poprima vrijednosti od 0 pa nadalje, gledamo dgm od 0 do L minus 1. I sad je to naša ta tablica. I stavljamo height kao tablica, upravo tu matricu. Evo. I to je zapravo taj usporedni stupčasti dijagram gdje ovi prvi stupići, to su ovi tamnije boje, predstavljaju prvi redak naše matrice tablica, dok ovi drugi svjetliji stupići predstavljaju drugi stupac, drugi redak naše matrice tablica. I vidimo zapravo da ta naša geometrijska distribucija zapravo jako dobro opisuje naše podatke. Ok. Time smo riješili zadatak 1.7. Ok. Idemo sada provesti Pearson Higgs kvadrat test da zaista vidimo koliko dobro naši podaci su prilagođeni geometrijskoj distribuciji. Dakle, koje su hipoteze Pearson Higgs kvadrat testa? U ovom slučaju promatramo složenu nultu hipotezu. Dakle, x je, dolazi iz geometrijske distribucije s nekim parametrom p, dok je h1 je ne h0, dakle negacija nulte hipoteze. I rekli smo, dakle, da ako ćemo promatrati testu statistiku h,
koja je bila definirana kao i je jednako 1 do k, n, ajmo i odstaviti, kao indeks n i od, veliko n i od minus malo n i od pa na kvadrat, kroz veliko n, kroz malo n i od. Dakle, to je bila ova statistika relativne greške i kazali smo da ona unutar nulte hipoteze ima h kvadrat distribuciju sa k minus d minus 1 stupnjem slobode, gdje k je broj razreda koji ćemo mi uzeti, d je broj stupnja, broj procijenjenih parametara, u ovom slučaju da je d jednako 1, jer procjenjujemo samo p, dakle to je d dolazi iz one dimenzije parametarskog prostora, i još minus 1. Ok. E sad, na koji način odabiremo razrede? Odnosno, na koji način će nam se formirati ovaj broj razreda? Ispričavam se. To sad zapravo ovisi o samom vašem izboru vaših razreda. Zapravo tu imate široku slobodu kako ćete vaše razrede odabirati. Međutim, kod nekih tih diskretnih razdioba postoji nekakav rule of thumb na koji način se odabiru razredi. I nećeš imati ovakvu neku situaciju, da će naši teoretske vjerojatnosti izgledati ovako nekako. I sad ide tako dalje. Naprimjer, ovo je 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tako dalje. Ok. I sad, glavni rule of thumb je da ovi n jotovi bude barem veći ili jednako od 5 za svaki jot mogući. Dakle, što je n jot? N jot je kao što je definirano i u ovim zadacima za vježbu. Dakle, ovo je zapravo nk, dakle n puta vjerojatnost da x poprimi vrijednost k ako je dan p. Ok. Dakle, to je zapravo koliko očekujemo da će podataka upasti u kati razred ako je stvarna vjerojatnost ako je stvarna vjerojatnost jednaka p. Ok. I ono što ćemo mi napraviti, pa mi ćemo izračunati, dakle, n jot za početak puta vjerojatnost da je x jednako j znano p za svaki j je jednako z plus. Dakle, ja ću se prvo pretvarati da će moj razred biti svi, da će jedan razred odgovarati jednom negativnom cijelom broju. Međutim, ono što će se sad ovdje dogoditi, da će ovi razredi koji su najviše lijevo i najviše desno biti u biti nedovoljno veliki. Pa će onda morati zapravo neke razrede koje će imati najviše lijevo i neke razrede koje su najviše desno grupirati na način da ću ih spojiti u jedan razred. Pa će mi ovo, recimo ovako kako sam odabrao, ovo biti prvi razred, ovo će biti drugi razred, ovo će biti treći, ovo četvrti i ovo peti razred. Ovdje kao peti, pa u ovom slučaju bi mi k bio 5. I ovo bi mi zapravo bili moji razredi. Ok. Idemo sad to vidjeti. Dakle, n jot ću za sada uzeti, ajmo ovako, ajde može, n jot kao n puta dg-om od 0 do l minus 1. Prob je jednako, naravno, ovdje radimo, kao što je rečeno u zadatku, za p uzimamo procesnom metodom maksimalne vjerodostojnosti, dakle p je jednak, prob je jednako p hat. Ok. I sad kad bi pozbrojali n jotove, očekujemo da će nam suma tih n jotova biti n, dakle 109. Međutim, to nije slučaj, nama je suma jednaka 108,8213. Zašto? Zato što smo u biti zapravo gledali samo vjerojatnosti da geometrijska varijabla poprimi vrijednosti od 0 do l minus 1.
Dakle, moramo malo modificirati naš ovaj tu kod, zato što moramo uzeti u obzir i da slučajna variabla s geometrijskim, geometrijska slučajna variabla može poprimiti vrijednosti i koje su veće od L minus 1. To ćemo činiti na način tako da ćemo NJ na zadnjem mjestu, a to u ovom slučaju mjestu L, staviti da je zapravo N puta PG-om u točki L minus 1. Prob ćemo uzeti opet da je P hat i lower tail ćemo uzeti da je false. Nisam baš s ovime prezadovoljan. A probamo ovako, dakle, PG-om od L-2 prob je jednako P hat, lower tail je jednako false. Dakle, što je, znači lower tail? Dakle, prob po defaultu gleda, dakle, vjerojatno za slučajno variabla x poprimi vrijednost manju ili jednako od k, a lower tail je jednako true, gleda vjerojatnost da x poprimi vrijednost strogo veću od k. Ok. Dakle, nama zadnju vjerojatnost želimo modificirati ne da je p da x je jednako 6, nego kao vjerojatnost da je x veće ili jednako od 6. Dakle, gdje ova naša x je ona geometrijska iz 1, 2, 3 itd. E sad, to radimo na način, ovo je jednako kao p da je x strogo veće od 5. Ok, kao moramo se pomaknuti za jedno mjesto unazad, a to dobijamo kao PG-om od vrijednosti L minus 2, lower tail je jednako true. Ok. Ali naravno, ne morate se možda s tim previše ni zamarati, dakle, znate ideju što morate dobiti i sad probajte se možda malo igrati s ovim, jel možda L ili L minus 1 ili L minus 2 i probajte se nekako naštimati možda čak i na blef i na pamet, tek toliko da dobijete da je suma NJ jednaka 109. Ok, idemo sada vidjeti te moje očekivane frekvencije. I sad zapravo dobijate situaciju o kojoj sam pričao i ranije. Dakle, kad bih ja sad ovdje imao 6 razreda, a tih mojih 6 razreda ne bi bilo dobro zadovoljilo našu konvenciju da mora biti veličine barem, ili, barem 5, zato što vidimo da prvi razred je ok, drugi je ok, međutim, ako idemo sa desnog kraja, odnosno s desne strane, vidimo da ovaj razred nije dovoljno velik, pa ću ga pribrojiti s ovom razredu. Međutim, čak i zbroj ta dva razreda nije dovoljno velik, pa ću ih pribrojiti i k ovom razredu. Međutim, i čak zbroj ta tri razreda još uvijek nije dovoljno velik, pa ću ih morati pozbrojiti i sa ovim tu trećim razredom. Tako da ću, ja u biti imati tri razreda, gdje će prvi razred biti razred ovaj tu, drugi razred će biti ovaj tu, dok će treći razred obuhvaćati ova tu četiri razreda. Ok. Dakle, novi NJ ću uzeti da je zapravo vektor C koji ima NJ na mjestima 1 i 2. I na kraju ću pozbrojiti NJ na mjestima od 3 do L. I novi NJ sada u biti ima tri razreda, gdje sad sva ta tri razreda zadovoljavaju taj uvjet da su očekivane frekvencije barem 5. Ok. I time smo zapravo riješili i 2,1 i 2,2. Dakle, grupirali smo razrede tako da sve očekivane frekvencije budu barem 5. Dakle, idemo u 2,3 provjeriti je li suma novih očekivanih frekvencija jednaka n. Dakle, sum novi nj još uvijek je 109. Što je nekako očekivano, jer zapravo suma cijelo vrijeme ostane zadržana, dakle nigdje zapravo, ako smo radili se dobro, nigdje ju ne promijenimo. Idemo sada izračunati relativnu frekvenciju testne statistike H. Da bismo to izračunali, trebamo vidjeti kolike su stvarne frekvencije u svakom tom razredu, a stvarne frekvencije onih 6 razreda za početak su nam dane u drugom retku matrice data.
Znači data u drugom retku, ali mi imamo tri razreda i mi moramo praviti istu transformaciju kao i kod razreda kad smo čunali očekivane frekvencije. I na istu tu transformaciju moramo napraviti i na observiranim frekvencijama. Pa ću staviti novi veliko n jot da je... A u biti moram praviti istu transformaciju koju ovdje. Dakle, to će biti vektor koji će biti data... drugi redak, ali uzimam samo prva dva stupca. I nakon toga pozbrajam data drugi redak, ali od 3 do L. I novi njot je upravo ovaj tu vektor koji vidite ovdje. I samo da provjerimo je li suma još uvijek 109. Jest. Idemo izračunati realizaciju testne statistike H. Ja ću označiti tu realizaciju sa malo h. Dakle, probajte si realizaciju označavati sa malim slovima, jer velika slova su rezervirana baš za one stvarne slučajne varijable. Dakle, nk je jednako 3 u ovom našem slučaju. I gledamo, dakle, zbroj kad j ide od 1 do 3, znači, ovo je onaj novi nj, minus mali novi nj, pa na kvadrat kroz novi nj. To možemo dobiti na ovaj tu način, vrlo jednostavno u aru. Dakle, gledam novi nj minus novi mali nj na kvadrat, podijelim sa novi nj i to pozbrojim. Dakle, realizacija testne statistike H je 1.114371. Ok. Gledano ovako samo teoretski, to je zapravo jako, jako mala realizacija testne statistike H, tako da nekako za sad već očekujem da neću odbaciti nultu hipotezu. Idemo to zaista vidjeti zapravo preko P vrijednosti. Izračunamo broj stupnjeva slobode DF. Dakle, DF je k, što u ovom slučaju 3, minus d, što u ovom slučaju 1, i minus 1, pa je df u biti zapravo jedan stupnje slobode. I što još imamo? Idemo izračunati p vrijednost. A sad ako otvorimo, prezentaciju, dakle P vrijednost je zapravo vjerojatnost da testna statistika H poprimi vrijednost strogo veću od naše realizacije malo H ako smo u uvjetima nulte hipoteze. Dakle, u uvjetima nulte hipoteze zapravo, to vam zapravo govori da testna statistika H ima baš tu jednu specifičnu distribuciju, a to je H-kvara distribucija sa K minus D minus 1 stupnjem slobode. Ok. Dakle, to morate promotriti ovaj tu slučaj kada smo... Dakle, ovaj slučaj kada smo u slučaju složene hipoteze, dakle, u tom slučaju ta testna statistika H ima h kvadratnu distribuciju sa k minus d minus 1 stupnjem slobode. Ok, na koji način to implementiramo u R-u? Mi zapravo gledamo vjerojatno da slučajna varijabla poprimi vrijednost strogo veću od nekog broja. To je zapravo 1 minus vjerojatnost da slučajna varijabla poprimi vrijednost manju ili jednaku od nekog broja, odnosno to je 1 minus probability h kvadrat, dakle oznaka za h kvadrat distribucije ova tu, u kojoj točki gledamo u točki h, df je df. I ovo je p vrijednost, dakle 0.291.1338. Dakle, p vrijednost je zapravo veća od svih uobičajenih standardnih razina značajnosti, pa zaista ne odbacujemo nultu hipotezu o pripadnosti, dakle, podataka nekoj geometrijskoj distribuciji. Ok, i time smo riješili u biti i ovaj tu drugi dio kod pisanog h kvadrat testa. Ok, u idućem videu objasnit ću normalno vjerojatnostni graf i Kolmogorov-Smirnovljev test.